Želim vam divan dan i naravno sreću. I za početak ćemo se povezati sa Axis Mundijem. Dakle, zlatni stup svjetlosti. Povucite tako da spoji energiju neba i zemlje. Dakle, ne nebo, otac nebo i majka zemlja. I samo uđite u zlatni svjetlosni stup. Dozvolite da ispuni svaku stanicu vašeg tijela. Ispunite se njome. Jako i osjetite tu energiju zlatnog stupa u svom srcu i iz srca proširite na čitavo svoje tijelo i na prostor koji vas okružuje. I ja postavljam namjeru da sada u ovom videu, inače i danas, sve ono što činim, činim iz izvora života, sve ono što mislim, sve ono što govorim, da kroz mene teče izvor života. I to jednako želim i za vas i da to bude i za moje i za vaše najveće dobro, kao i za najveće dobro svih ljudi sa kojima koji nam ulaze u život. Eto. I sada ovako povezana želim vam nešto reći o zahvalnosti. Jako je važna tema jer kada smo često na dnu, kad nam se čini da nam je život zatvorio sva vrata i da više nema rješenja za naše probleme, da smo stvarno zapeli na svim područjima života kojima god i kad stvarno ne vidimo stvarno nikakvo rješenje i ništa. To se dogodilo između ostalog zato što smo bili fokusirani na probleme, a ne na zahvalnost. Pa je onda, znate kako se kaže da je noć najtamnija pred svitanjem, pa kada smo u najtamnijoj fazi našeg života, onda najjače treba upaliti svjetlo i izraziti zahvalnost prema životu, prema onome što imamo sada, a imamo pregršt toga, jedino što nemamo fokus na tome, pa zato u stvari jesmo u problemu jer nam fokus nije bio na zahvalnosti, bio nam je na tome da nešto moramo dobiti od života, zato što nismo razumjeli da nam je život već sve dao samim rođenjem i da smo ovdje došli davati i služiti životu, a ne dobivati od njega. Onaj koji traži nešto od života ili od drugih ljudi, taj živi u svijesti manjka i nedostatka i u svijesti iluzije i neistine, jer to zaista nije istina da smo ovdje došli bilo što dobiti. Jer već smo dobili ovu predivnu zemlju, prirodu, život, sve talente, životnu energiju. Sve smo dobili, ljude oko nas, sve dogovore, sporazume, sve je već tu. I onda je apsolutna iluzija da mislimo da smo žrtve ili da nam nešto nije dano ili da nešto od nekoga moramo dobiti i da bi nam život tu iluziju nekako maknuo iz našeg uma, onda nam kreira iz naše vibracije da nemamo dovoljno ili da nam nešto nedostaje, kreira nam takve situacije, okolnosti, ljude koji nam pokazuju da je to doista tako jer smo ih privukli svojom vibracijom. E sad, kako iz toga izaći, a da ništa drugo ne znate? Najvažnije i najlakše i najljubavnije je uključiti zahvalnost. Ali ne onako, na pamet i bez veze, pa idem napraviti tako, idem se još malo zahvaljivati, pa da vidim da li to djeluje, ako ne djeluje, ne, ono, još ću imati jedan dokaz da nešto ne djeluje, nego zaista 100% otvorena srca i duše. Tu nema lažiranja. Zahvalnost se ne može lažirati. Nju naprosto morate osjetiti. A možete ju osjetiti ako zaista shvatite da vam je sve dano na dar. Apsolutno sve. Život vam je poklonjen od izvora života kroz vaše roditelje. Što vam više treba od života, od potencijala, od talenta i od ove divne zemlje na kojoj živimo? Pa zar je moguće uopće pomisliti da nam nešto nedostaje i da nam je Bog okrenuo leđa kad nam je takvu vrijednost dao samim našim prvim udahom, samim začećem u maternici naše majke. Dakle, divota jedna. Ali ako ih teško je u to vjerovati, onda se u trenucima kad je zaista teško i loše, pokušavajte, odnosno ne pokušavajte, nego svu svoju energiju koja vam je preostala usmjerite na zahvalnost, na ono za ono što imate.
I daću vam priču iz svog života. Dakle, išla sam na kemoterapije i nakon te jedne kemoterapije, u stvari nakon prvih 4 mi je stvarno bilo loše, ili 3, više ni ne znam, ali nakon ove jedne mi je stvarno bilo užasno loše. Baš ono užasno, užasno, užasno teško i loše. Nisam uopće mogla hodati jer svaki put kad bi imala sam osjećaj da su svi moji ekstremiteti kao zaleđeni komadi leda, ono najgoreg, i kao da svaki pokret mi je iziskivao bol, kao da na zaleđene ruke polijete vruću vodu. To je takva bol bila. Dakle, na svim ekstremitetima, na nogama, rukama, svuda, svaki dio tijela me bolio i još mi je uz to bilo mučno. I tako kad sam bila u toj karanteni nekoliko dana, više nisam mogla biti kuće, mislila sam da ću poluditi jer vam kemoterapija napada i centar za mozak, imate depresiju i svašta. I morala sam izaći van na zrak, makar me je sve grozno boljelo, ali grozno me boljelo. Svaki korak mi je bio kao da me neko nožem, sjekirom da mi sječe svaki dio mog tijela. I takva sva bolna, jadna i bespomoćna i depresivna sam zadnjima tomima snage izašla van u šetnju i bilo je onako večer, noć, mrak, nije bilo ljudi, nisam imala volje se s nikim puno ni družiti, ni da me netko uopće vidi u tom stanju, jer sam zaista ono poput starca, poput starice sam polagano hodala, jako mi je bilo teško i bolno. I onda sam u jednom trenutku, baš ovako, kao sada, podigla glavu visoko prema nebu i vidjela mjesec. I tako je bio predivan. Ja dan danas pamtim tu sliku. I u tom trenutku sam u svom srcu osvijestila ogromnu zahvalnost za taj mjesec koji svijetli. Za to što ga uopće mogu vidjeti. Za to što sam uopće izašla van. Samo suze su mi tekle, samo je zahvalnost bila predivna. Ono, duboka, ono, najmilostivija moguća, ono, čisti trenutak, čiste ljubavi i zahvalnosti za taj pogled na taj mjesec, za to što me boli, ali ipak mogu hodati, za to što ipak dišem, za to što ipak sam vani. I desilo se čudo, boli prestala. Boli prestala i šetala sam još, ne znam, pola sata ili sat, nikakva bol više nije bila. Zahvalnost je izliječila i zacijelila. Dakle, nisam tražila da mi se to, da mi nestane bol. Nisam ništa tražila, samo sam osvijestila trenutak zahvalnosti, trenutak ljepote uživanja u mjesecu. I evo sada zahvalnost upravo. I to vam djeluje na svim segmentima života. Jer kad se usmjeriš na zahvalnost i na ljepotu, onda si 100% u sadašnjem trenutku, u ovdje ili sada i u toj ljepoti. I onda ništa drugo nema u tvojoj glavi, pa nema ni filma boli. Bol onda nestaje jer nisi na nju usmjeren. Onda bol nestane. Ako se u ovdje i sada možete fokusirati na zahvalnost za bilo što, onda bol nestaje. Nestaje. Kao i svaki problem u tom trenutku nestane jer nije više u vašoj svijesti. Digne vam se vibracija, digne vam se energija, mijenja se vaša realnost i odmah ju počinjete svjedočiti. Odmah. Odmah, vjerujte mi da odmah. Zato evo sada dok ovdje šećem, zahvalna sam za ovo divno plavo nebo. Za ovo drveće makar nema još, za svako ovo drvo na kojem je još pokoj listić, a i za ono na kojem nema, jer tako me uči o prirodnosti i tijeku života, kako se ne treba opirati nikakvoj promjeni, kako je skroz u redu nemati ni lišće, kako je skroz u redu prihvatiti zimu i to da nisi u naponu snage, da ne bujaš, da nije proljeće, da se ništa ne buniš, samo tu postojiš. Hvala za ovu travu po kojoj hodam, koja je toliko mekana i predivna. Hvala za ove bombe od kravica i kozica koje zaobilazi dok vam snimam video, jer pokazuje da to ljudi još uvijek gaje i da se brinu, da postoji život, da postoje životinje, da smo u suživotu sa njima. Hvala za ove ptice koje ovdje lete. Hvala za ovu šumu, znate, za svako drvo, jer znate da jedno drvo ima moć da svojim, dakle, kisikom koji nam daje četvoro ljudi na bazi jedne godine može opskrbiti. Dakle, hvala za svako ovo drvo koje je ovdje, za svaku voćku koja je dala svoj plod ovdje, za što još, da vidimo što još ima. Hvala za nebo na kojem nema tragova chemtrailova, što danas ne praše ovo naše nebo. Hvala za
Ovaj povjetarac koji mi miluje lice. Hvala za moje noge koje hodaju i koje me nose. Hvala za ovu moju desnu ruku što se još nije ukočila od hladnoće i što tako vjerno drži ovaj mobitel, makar je hladno i vapi za rukavicom. Hvala meni što snimam ovaj video. Hvala vama što ga gledate. Hvala životu što mi je dao život. Hvala za sve što postoji. Hvala za ovaj moj nos koji udiše kisik. Hvala za moje srce koje kuca, ja nemam pojma da kuca i ništa njime ne upravljam. Hvala za sve moje krvne žile, vezivna tkiva, mišiće, stanice. Hvala za moja pluća, za moje bubrege. Hvala za moje nesvjesne sadržaje koji su još uvijek tu, jer mi daju razloga da još uvijek živim, da još uvijek osvještavam, da još uvijek se veselim, da još uvijek vidim u ljudima svoja ogledala. Hvala za svaki moj problem koji je bio, jer mi je pokazao u stvari tko sam kroz njega na način na koji sam ga rješavala ili se suočavala s njim. Pokazalo mi je gdje još trebam kultivirati ljubav u sebi ili gdje sam ju već iskultivirala. Hvala i za moj karcinom koji je bio, jer mi je dao predivan život nakon njega. Da ga nije bilo, ne bih nikad upoznala tko sam ja i ne bih nikad kročila putem prema sebi ili bi možda jako kasno zakoračila na njega. Hvala svemu, hvala životu, hvala vama. Hvala vama što ćete možda i podijeliti ovaj video nekome kome treba. Hvala svima vama koji ćete se pretplatiti zbog ovog videa možda na moj kanal. Pretplata je apsolutno besplatna. Hvala. Hvala YouTube što postoji, što mogu uopće snimati, uploadati videa, što uopće mogu gledati na njemu videa nekih drugih ljudi i kroz njih učiti. Hvala Bill Gatesu što je uopće postavio mogućnost da možemo komunicirati na ovakav način. Ma hvala Bogu, hvala univerzumu, hvala životu, hvala anđelima, hvala mojim roditeljima, mojoj sestri. Hvala svima vama, hvala životu. Beskreno vas volim. Nastavite niz sami. Imajte fokus na zahvalnost, jer imate pregršt razloga za zahvalnost. I kako dižete svoju zahvalnost, dižete razinu energije u svom tijelu, dižete ljubav u svom tijelu, šaljete svemiru poruku, šalje mi još razloga za zahvalnost. Pokazujete tko ste, da ste ljubav i da ste svjetlo i pokazujete da niste ovdje došli primati, nego davati svoje svjetlo. Ljubim vas, volim vas i želim vam divan dan i naravno sreću.